Pozdrav slušateljima. Nemiri i nevolje svijeta sve su nam bliže, ali unatoč tome odlučio sam upozoriti na jednu važnu osobu koja je hrvatski narod profilirala kao antiglobalistički narod, koja je hrvatski narod profilirala kao narod koji se bori za slobodu i ne dopušta tuđem gospodaru da s njime zagospodari, i bez kojeg hrvatskog naroda ne bi ni bilo. Odlučio sam se da danas govorim o antiglobalizmu hrvatskog naroda kroz lik i djelo Ante Starčevića, koje je vrlo često zbog dezinformacije, lošeg odgoja hrvatske javnosti i tako dalje, loše prikazivan, prešućivan i uopće ne postoji prava slika o odnosu Ante Starčevića, hrvatske nacionalne svijesti hrvatskog naroda, i ne postoji prava slika o tome kako se uopće dogodilo da se on mogao pojaviti u povijesnim uvjetima 19. stoljeća, kad smo mi već bili u jednoj europskoj zajednici koja je tada bila Austro-Ugarska. Dakle, Ante Starčević rušio je tadašnju europsku zajednicu koja se zvala Austro-Ugarska i koja je bila mnogo bolja i mnogo kvalitetnija od ove sadašnje europske zajednice, ali nije bila dobra za hrvatski narod, jer su i Austrijanci i Mađari, pa i Srbi kao treći čimbenik koji je nastajao pod utjecajem Garašaninove propagande. Prije toga, prije sredine 19. stoljeća uopće nije ni postojao kao nikakav čimbenik. Zato su sva ta tri elementa se sručila na hrvatski narod da na njegovoj krvi žive i da se iz njegovog teritorija rađaju ustupci. Dakle, u takvim okolnostima kada nastaje ilirski pokret koji koristi doduše ime koje ima veze sa hrvatstvom, ali ga koristi na način tako da utopi hrvatski narod u jednu novu masu jugoslovenstva, čega je nakon Gaja nastavak Juraj Strossmayer, u takvim okolnostima se rađa kao politički čimbenik i nacionalni otac Ante Starčević, kojeg mnogi zločesti jezici hoće uporno staviti čak u masone, što nije točno, jer svjedoci povijesti iz njegovog vremena potvrđuju da je Ante Starčević bio čvrsti, tvrdi katolik, i o 40. obljetnici njegove smrti 1936. tadašnji domoljubi pravaši okupili su se i održali jedan simpozij u kojem su prikazali lik i djelo Ante Starčevića. Godine 1992. sada ugasla naklada Laus u Splitu objavila je 2000 primjeraka te knjige sa nazivom Ante Starčević, kojem je hrvatskom narodu još jednom sintetički prikazala tko je za nas bio Ante Starčević. Dakle, Ante Starčević je nastao kao netko koji je u početku kao mladić bio pristaša ilirskog pokreta Ljudevita Gaja, ali se unutar toga pokreta sukobio s Ljudevitim Gajem, jer je Ljudevit Gaj bio agent i prodana duša. Cijela knjiga Ante Starčević pokazuje s kim je i kakvim je ljudima Ante Starčević imao posla. To je bio čovjek čeličnog karaktera, Ličanin, koji je bio otporan na sve podvale, napadaje, uhićenja i podmetanja, i kao takav izborio je hrvatskom narodu ogroman sloj pristaša, te je do kraja 19. stoljeća i prema kraju, uoči Prvog svjetskog rata, Stranka prava postala tako snažna da su se njezini neprijatelji pobrinuli da je uoči Prvog svjetskog rata pocijepaju na nekoliko dijelova. Dakle, čak i oni koji su se opet i dalje smatrali Jugoslavenima, zahvaljujući Anti Starčevićom, prisvajali su neke starčevićanske ideje, i tako je do početka Prvog svjetskog rata kompletna hrvatska politika, uključujući i Stjepana Radića, bila pod utjecajem oca domovine, Ante Starčevića. Ante Starčević imao je stvarno pune ruke posla. Austrija je s jedne strane radila na tome da Hrvate podjarmi i za interese trgovine preda pod mađarsku upravu, a s druge strane Mađari su nastojali
prisvojiti cijeli taj teritorij Hrvatski koji je Ban Jelačić izborio kao jedan samoupravni državni teritorij, kakav je Hrvatska i bila na temelju svih državnopravnih ugovora. U takvim uvjetima Ante Starčević drži svoje čuvene govore i skuplja svoje pristaše. Na simpozijumu u čast Ante Starčevića 1936. godine govorili su svećenik i hrvatski pravaški ideolog Filip Lukas, zatim povjesničar Bare Poparić, koji je napisao jedan lijepi niz knjiga, ali nigdje nećete naći da je to bio učenik Ante Starčevića i da je on osobno razgovarao s Ante Starčevićem, osobno prenosio ideje Ante Starčevića dalje među Hrvate. Zatim tu je bio Vladimir Kovačić, dr. Božidar Murgić, Martin Lovrenčić, govorio je također i rođak, dr. Mile Starčević. Tu je bio Stanislav Šimić, Vilko Riger, Tijas Mortiđija, a priložen je i govor doktora Mile Budaka, odnosno 1933. u američkom časopisu Hrvata u Americi doktor Mile Budak priložio jedan ogroman tekst o važnosti i značenju Ante Starčevića i taj se tekst također u oči Drugog svjetskog rata našao u ovoj knjizi. Dakle, Filip Lukas, koji se nalazi na početku ove knjige, bio je čovjek koji je odradio između dva svjetska rata, između prvog i drugog svjetskog rata, onaj isti posao koji je uoči Prvog svjetskog rata do 1896. godine odradio dr. Ante Starčević. Dakle, kao i Milan Šuflaj, dr. Filip Lukas dizao je hrvatsku nacionalnu svijest na temelju nauka Ante Starčevića. Tako, Filip Lukas kaže, jugoslavenska ideja, bila svjesno ili nesvjesno, stvarala je podvojenost samo u hrvatskim redovima i uništavala im tradiciju koja je jedna od najvažnijih objektivnih činilaca i značajka ubistvu naroda. Narod koji ne zna što je jučer bio, ne zna ni što je danas. A Strossmayer, htio on ili ne htio, netom je mjesto hrvatskog imena uzeo za naše kulturno stvaranje jedno nepovijesno i tuđe ime, otvorio je putove za kidanje hrvatske tradicije, odnosno postavio je prve početke težnje za uništenje hrvatske narodne posebnosti. Što je to u stvari značilo? To je dakle završetak citata od Filipa Lukasa. To je značilo da je jugoslavenstvo stvorilo jedan panslavenski pokret u Hrvatskoj, jedan panslavenski osjećaj koji je bio nadnacionalan i taj nadnacionalan osjećaj kod mnogih Hrvata je stvarao dvojnost i zbunjenost. Nisu znali tko su i što su i kamo spadaju. Hrvatski nacionalni osjećaj koji je razvijao Ante Starčević protiv Strossmayera upozoravao je Hrvate da je Hrvatska država imala tisućljetnu tradiciju, da je ona imala tradiciju na temelju jednog snažnog hrvatskog kraljevstva i da organizacijom države počinje povijest, red i disciplina kao glavni osnovni element jedne države iz koje narod u vlastitoj državi stvara ono što on jeste i ono što on želi. Ulazak u bilo kakve nadnacionalne integracije sa drugim narodima, sa drugim državama i tako dalje, redovito je Hrvate dovodio u podređeni položaj u kojem su oni tuđem gospodaru plaćali za svoje neslobode i gubili su, dakle, gubili su svoje imetak, gubili su svoju zemlju i gubili su svoju slobodu. Ante Starčević upozoravao je na sve te čimbenike i dokazivao je da se po takvim uvjetima ne može opstati i da svi ti putovi koji dovode Hrvatsku u tuđinske integracije u kojem hrvatski narod nije ravnopravan čimbenik, vode Hrvatsku ravno u propast. Anti Starčeviću se predbacuje da je bio mason zbog toga što se na jednoj fotografiji on nalazi sa rukom kod srca ispod kaputa, kao kako je se to ponašao Napoleon i kako vrlo često masoni drže ruku blizu srca. Ali to je bila gesta njegovog vremena koja nije imala veze sa realnim uvjerenjem Ante Starčevića. Ante Starčević je u Francuskoj revoluciji čak i vidio nešto, ali su se njegove ideje u bitnome razlikovale od Francuske revolucije, što nalazimo u jednoj analizi sa tog simpozija na kojem je između ostalog rečeno i ovo, citat: za postignuće narodne i državne slobode upućuje Ante Starčević na načela, citat unutar citata,
načela naprednih francuskom revolucijom prošloga stoljeća posvećenih čovječih i narodnih prava, što je objavljeno u časopisu Hrvatska godine 1871. broj 2. No ta su načela više od koristi velikim narodima, dok je za male narode uspješnija borba sa stanovišta svog pozitivnog državnog prava. Ta pak državna prava hrvatskog naroda, to su njegova prošlost, njegova tisućgodišnja povijest koja svjedoči i tvrdi da su Hrvati u međunarodnom odnosu i prošlosti Europe trajno živjeli kao etnička cjelina, razvijali se i odlučivali kao samostalan i kulturni politički faktor. Dakle, Ante Starčević veli da izvan povjesnice, izvan života, ništa nije sigurno za stalni temelj nacionalne politike, što nalazimo u njegovom saborskom dnevniku iz godine 1866. Što to sve te znači? To znači da je hrvatski narod se razvijao privredno, razvijao se vojno, razvijao se kulturno, neovisno od drugih narodima, u suradnji s drugim narodima, ali ne kao rob, već kao samostalni, državotvorni i kulturni, samostalni kulturni čimbenik. Kada je narod ovisan o drugom narodu i stalno mora pitati kako da razvija svoju kulturu, kako da razvija svoju ekonomiju i stalno mora pitati nekakvu tuđu pomoć, onda on više nije slobodan, on je rob. Ante Starčević naglašavao je upravo tu činjenicu da Hrvati imaju pravo na svoju neovisnu ekonomiju, da Hrvati imaju pravo i dužnost da razvijaju svoju neovisnu kulturu i da je Hrvatska oduvijek u povijesti bila neovisni politički čimbenik. A unutar Austro-Ugarske tri su se naroda okomila na samostalnost i razvitak hrvatskog naroda i hrvatske države, a to su bili i Austrijanci, i Mađari, i Srbi. Od svih njih danas su na neki način u najboljim odnosima sa Hrvatima, Austrijanci i Mađari. A s Mađarima već stotinu godina nemamo konflikata. Ali činjenica je da su u toj zajednici Hrvati bili podjarmljeni i da je Hrvatska bila na različite načine pljačkana i njezina sloboda je bila reducirana, što vidimo iz povijesnih dokumenata koji govore da nije dobro biti u onim zajednicama u kojima Hrvati stalno moraju davati neke popuste i plaćati neke troškove za račun tuđe volje, a protiv svoje slobode. Na početku 21. stoljeća vidimo u hrvatskoj politici kako je narod zbunjen i razjaren zbog izdajničke politike izdajničkih stranaka u Hrvatskoj. No, ni u vrijeme Ante Starčevića nije bilo ništa bolje. Pa kada danas slušamo riječi Ante Starčevića o izdajničkoj politici, dakle, tadašnje globalističke elite u Hrvatskoj, kao da slušamo Ante Starčevića koji živi danas. On, dakle, je kod prosuđivanja političkih ličnosti neumoljiv. On oštro žigoše kukavičluk, političku slabost, petljaniju i izdajstvo. I doslovno veli, dok se narod drži svojih izdajica, dok narod pred cijelim svijetom kaže da on nije nego za sužanstvo, dotle nećemo imati snage i nećemo ništa učiniti, nego će nas neprijatelji perušati i predavati, ako budu morali jedan drugome, da nas malo pomalo konačno zadave. Objavljeno u Hrvatskoj, časopis Hrvatska 1870. godine, stranica 370. Dakle, Starčević je uvidio da se takvoj situaciji hrvatski narod mora oprijeti i zaključuje da se sam život narodni sastoji u borbi i da neće biti slobode ako neće biti borbe za slobodu i da se moraju smijeniti izdajice, da se moraju ukloniti svi oni koji Hrvatsku prodaje, koji Hrvatsku dave i koji Hrvatsku rasprodaju. Bilo ih je tada kao što ih ima i sada. Glavni suradnik Ante Starčevića bio je Eugen Kvaternik. Želeći hrvatski narod potači na oslobođenje od jarma, Eugen Kvaternik je podigao oružanu revoluciju i u toj oruženoj revoluciji pao je u Rakovačkoj buni. Dakle, Kvaternik je tu revoluciju napravio bez Starčevića, ali je bio jednog duha sa Starčevićem, a taj duh je kazivao da se neprijateljske političare mora smijeniti puškom, ako se ne može milom, onda se mora silom.
Dakle, išlo se sve do streljanja političara, pri tome naravno Kvaternik nije uspio i položio je svoj život. Starčević je išao drugim putem, on je prosvjećivao hrvatski narod i tu narodnu prosvjetu doveo je do svijesti o tome da Hrvatska mora biti neovisna država, što su Hrvati između Prvog i Drugog svjetskog rata i doveli do svijesti, pa te su težili osnutku takve narodne države u kojoj neće služiti stranom gospodaru. Mi također danas vidimo da je cijela Hrvatska ispunjena engleskim napisima na lokalima, na dućanima. Svuda gdje god se okrenete vidimo nekakve engleske napise. Dakle, kolonijalni duh globalizma zapljusnuo je Hrvatsku kao što je kolonijalni duh Mađarske krajem 19. stoljeća opet isto tako zapljusnuo Hrvatsku. Kaže, oko godine 1883. sve drzovitije Mađari su počeli vrijeđati i nagodbom zajamčena prava Kraljevine Hrvatske na isključivu upotrebu hrvatskog jezika ne samo u autonomnim, nego i u zajedničkim uredima na teritoriju Hrvatskog kraljevstva. Međutim, Mađara Davida imenovala je mađarska vlada ravnateljem financija u Zagrebu. Taj čovjek dao je potajno izvjesiti na zgradama financijskog ravnateljstva dvojezične grbove. Naime, uz hrvatski naziv ureda smjestio je i mađarski. I to je izazvalo energični otpor hrvatskog naroda godine 1883. Sva je Hrvatska planula. Naravno da nije planula bez Starčevićanstva i bez Starčevića. Planula je zbog toga jer je Starčević govorio tko su Hrvati što i što treba da budu. Danas se rade mnogo gore stvari od onoga što su se radile u 19. stoljeću za vrijeme Starčevića, pa se narod ne buni. Ali nema nikakve sumnje da je taj buntovni duh stvorio Hrvatsku državu 1941. godine i da je taj buntovni duh stvorio Hrvatsku državu 1990. godine. U pozadini tog duha i u pozadini te nacionalne svijesti stajao je Starčević, koji je Hrvate učio da moraju biti svoji na svome i da Hrvatska država pripada hrvatskome narodu. Tako je bilo u 19. stoljeću, tako je bilo preko Filipa Lukasa i Milana Šufle u 20. stoljeću i tako mora biti u 21. stoljeću. Sve je to duh starčevićanstva i taj duh starčevićanstva nije nešto što je se izmislilo i rodilo izvan naroda, nego nešto što je nastalo zbog toga jer je Ante Starčević bio dio naroda, jer je on izrastao iz naroda. On nije bio nikakav mehanički postavljeni plemić od ozgor. On je bio Ličanin koji je živio sa ličkim narodom, koji je živio sa ličkim narodom, hrvatskim narodom Like i on je osjetio srce, duh bilo hrvatskog naroda, te je sve to prenio u narodnu politiku. S kakvim je ljudima imao posla Ante Starčević, to možemo vidjeti iz sljedećih povijesnih primjera. Dakle, spomenuli smo da se odjednom u Hrvatskoj pojavljuje mađarski jezik, na željeznicama se također pojavljuje mađarski jezik, i odjednom Mađari smatraju da imaju pravo provoditi svoju jezičnu politiku u određenim ustanovama. Kako se to dogodilo? Dogodilo se zahvaljujući izdajom Franje Račkog, kojeg Jugoslaveni strašno slave. Naime, kao što znamo, 1848. godine Ban Jelačić izborio je Hrvatskoj slobodu da ne mora biti pod takvim pritiskom Mađarske kao što je bila. Međutim, 16. siječnja 1866. Franjo Rački izradio je hrvatsku adresu po kojom Hrvatsku proglašava zemljom Ugarske krune. Dakle, taj promađarski stav Franje Račkog doveo je kroz adresu Hrvatskog sabora Hrvatsku u podređeni položaj, te je izdajom Franje Račkog Hrvatska kraljevina postala podređena zemlja Mađarskoj. Protiv tog stava borio se Ante Starčević. Danas mi vidimo da Hrvatsku stavljaju kao podređenu zemlju Briselu. To je ista pozicija u kojoj je bila Hrvatska sa izdajnikom Franjom Račkim. Ovaj Franjo Rački bio je savjetnik Josipa Juroja Strossmayera. Njih dvojica gurala su Hrvatsku u propast, Ante Starčević
Vadio je Hrvatsku iz te Europske unije u kojoj je Hrvatska podređena i koja nema prava niti na svoj jezik na svome teritoriju, a da ne govorimo da su joj krali povijesne dokumente i da su joj otuđivali novac u ime poreznih obaveza prema stranom gospodaru. To je bila Hrvatska u kojoj je Ante Starčević živio i to je bila njegova antiglobalistička politika u kojoj je on postupao vrlo oštro i zbog toga vrlo snažno je trpio. No, kako je bio ugledan, vrlo su ga se bojali njegovi protivnici, te mu nisu mogli nauditi toliko koliko su željeli. Zahvaljujući saborskom glasovanju, kojim je Rački postigao apsolutno većinom da Hrvatska postane podložna Mađarskoj, u noći 12. na 13. veljače 1866. Ante Starčević je u cijelosti, kažu, posjedio. Predosjetio je on sve strašne posljedice ove zlosretne adrese i te strašne posljedice su i došle. Evo, to je ista pozicija u kojoj se mi nalazimo danas. Franjo Rački predaje suverenitet Hrvatske tadašnjoj Mađarskoj i Mađarska uporno onda crta Hrvatske zemlje kao dio svoga kraljevstva. A sada, u ovoj sadašnjoj politici koji vodi izdajnički sabor u Hrvatske, kompletne ingerencije, kompletne ovlasti Hrvatskog sabora i Hrvatskog naroda prenose se na Bruxelles i pod istim uvjetima Hrvatska se ima utopiti u Europi na način na koji je Franjo Rački predao Hrvatsku Mađarskoj. Zar se hrvatski narod zato borio? Da izgubi svoju državu, da izgubi vlast i kontrolu nad svojom državom i da mu sva zemlja, brodogradilišta, industrija i tako dalje budu ukinuta ili pređu u tuđe ruke poput banaka i tako dalje, da ne pričam. To je bila pozicija u 19. stoljeću, to je pozicija sada. Hrvatski narod nije imao globalizatore od danas, on ih je imao od pradavna. Ali hrvatski narod je imao i oca domovine koji se protiv globalizatora borio. Hrvatski narod je imao Anta Starčevića koji je hrvatskom narodu dao primjer da se mora boriti za svoje protiv tuđih interesa. Dakle, Starčević je dao primjer da se hrvatski narod mora boriti protiv takvih ljudi koji ga predaju u tuđe ruke. Povijesna situacija se ponavljala, ali bio je neko koji je na to upozoravao i ko se protiv toga borio. Opet kažem, bio je to tada Ante Starčević i on je dao primjer budućim generacijama. Budući da je Strossmayerova narodna stranka razjarila Hrvate, ona je vidjela da može opstati samo uz pomoć Beča i samo uz pomoć Srba. Te, dakle, ne samo Austriji i Mađarskoj pravila ustupke, nego je sada pravila ustupke i Srbima. I kroz te ustupke Srbi su ojačali, te je za sve nevolje Hrvata također zaslužan i Josip Juraj Strossmayer. Sve ove činjenice, sve ove nevolje, sve ove svinjarije napadao je Ante Starčević i ljudi koji su ga slijedili, njegovi pravaši. Privilegije koje je Strossmayerova narodna stranka zajedno s Austrijom davala Srbima dovele su do porasta velikosrpstva, odnosno do stvaranja srpstva u Hrvatskoj koje prije sredine 19. stoljeća nije bilo, kako svjedoče povijesni dokumenti. Kako je, dakle, ta privilegija davana Srbima sve više rasla, tako su Srbi sve više počeli svojatati hrvatski jezik i hrvatske teritorije. Pa su tako i za Dubrovnik već tada počeli vikati da je njihov, a danas vidimo da četnička politika u Srbiji bezobrazno i bezočno prikazuje hrvatski teritorij Dubrovnika i hrvatsku književnost Dubrovnika kao srpsku. A evo što je u ono vrijeme rekao Ante Starčević Srbima, svađajući se s njima preko hrvatskih novina koje je vodio Ljudevit Gaj, a u odsutnosti Ljudevita Gaja, jer je Ljudevit Gaj podilazio Srbima, pa se svega toga što Ante Starčević piše odricao kasnije. Na historijske izvode srpskih novina Starčević odgovara onim što je o Hrvatima i Srbima napisao Konstantin Porfirogenet u glavi 30 i 32 svoga dijela De administrando imperio. Dakle, to je bio strogi vojno povjerljiv izvještaj koje je tadašnja obavještajna služba dala Konstantinu Porfirogenetu. A on, Porfirogenet,
o Hrvatima govori kao onima koji su oružjem u ruci osvojili, a kasnije obranili svoj teritorij protiv Avara, Franaka i Venecije. Još veću važnost Starčević pridaje ovim porfirogenetivnim riječima u glavi 32. Srbi se rimskim jezikom zovu servi, sužnji, sluge. Otuda serbula, sužanska obuća, a serbuljane zovemo one koji su priprosto obučeni. Srbi se tako zovu što su rimskim carevima služili. Vi velite, upravlja Starčević dalje na adresu srpskih novina, da je knjištvo dubrovačko srpstvo knjištvo, odnosno srpska književnost. To je da su dubrovčani plemena servijanskog, odnosno srpskog. Ali gospodo, Zlatarić veli da Sofoklovu Elektru i Ljubomira Tasova prevodi na hrvatski jezik. Kaže, o poganac ga ne prekinuo što to kaže. A Čavčić Vjetranić kaže da Hekubu prevodi na hrvatski jezik. O Guntar ga udavio što to veli. Završetak citata. Dakle, suprotstavio se Ante Starčević svakom imperijalizmu na tlu Hrvatske. Hrvatski narod je u njemu dobio jedno nepresilužno vrelo inspiracije, jer je Ante Starčević nastupao sa argumentima, on je nastupao sa povijesnim argumentima, on je nastupao sa znanstvenim argumentima, on nikada nije došao praznih ruku, ali došao je i sa punim srcem, jer Ante Starčević se borio za Hrvatsku. On se borio za onu Hrvatsku koja će jednog dana biti neovisna kad njega na ovom svijetu ne bude. On je Hrvatima uputio poruku da ne smiju niti jednom imperijalizmu dopustiti da na njih stavlja ruke, a izdajice je nemilosrdno tukao i nemilosrdno se sa njima obračunavao. Po tome je postao slavan. Na Hrvatima je da ga i dalje slijede i da se obrane od svjetskog globalizma kao pravi antiglobalistički narod. U tom smislu, pozdrav slušateljima i pozdrav domovini.